Jako smo ponosni da smo ove godine sakupili 30% više uzoraka nego prijašnjih godina, znači ukupno 700 uzoraka, od kojih je 317 malvazija, 325 ostalih vina i 58 jakih alkoholnih pića. To je za nas jedna potvrda kvalitete ovog ocjenjivanja. Svakako jedan podstrek da i dalje radimo ovako ocjenjivanje i da postanemo svjetski relevantno ocjenjivanje za ocjenjivanje malvazija iz cijelog svijeta. Jako smo ponosni što smo ove godine imali 70 ocjenjivača iz 17 zemalja plus 20 vježbenika koji su imali priliku učiti od pravih ocjenjivača i jednog dana postati ocjenjivači na svjetskim ocjenjivanjima. To je svakako poziv svim našim mladim vinarima, enolozima, sommelierima da nam se jave, da se priključe i nauče i vide kako naše ocjenjivanje funkcionira. Ljepota natjecanja na Vinistri je da se često zna desiti da mlade i potpuno nepoznate vinarije znaju pobijediti u pojedinim kategorijama. Ove godine se je to desilo u kategoriji mlade malvazije gdje je triumfirala vinarija Kadum iz Poreča. Pa da, evo moram priznati da nam je ovo bilo veliko iznenađenje, obzirom da smo sa proizvodnjom kvalitetnih vina počeli tek pred 3 godine. Već i lani smo doduše dobili zlato za mladu malvaziju, ali ovako biti proglašen šampionom moram priznati da nam evo svima jedno stvarno iznenađenje. Inače radimo 6 hektara vinograda, sve ovdje u okolici Poreča. Položaji su više manje svi na dubokoj crvenici, nešto imamo položaja sa više skeleta, to jest kamenitih pozicija. Uzgajamo 6 sorti grožđa i imamo trenutno isto toliko etiketa. Naravno, želja bi nam bila to proširiti s nekakvim novim vinima, neke stvari već imamo u pripremi, ali evo, za sad smo na tih 6 etiketa, od kojih nam je naravno mlada malvazija glavni nositelj cijele priče. I šampion. I šampion. U to ime živjeli. Živjeli. Nakon mnogobrojnih nagrada koje je vinarija Dobravac osvajala za svoja vina, pogotovo terane u kategorijama svježega i zrelega terana, ove godine okitili su se i titulom najbolje zrele malvazije. Evo da, baš je to ono što smo nekako htjeli. Više godina sam puno istraživao i probavao vina svojih kolega u toj kategoriji i jako sam zadovoljan sa time. Ono što bi volio spomenuti je da sad imamo ukupno 5 malvazija, od toga su 2 mlade i 3 zrele, znači ova je ukupno 3. Malo kasnija berba, maceracija, hladna maceracija 5 dana i nakon toga kraće odležavanje u drvenim bačvama 500 i 225 litara. Sonata rezerva je zapravo proizašla iz Sonate. Iz Sonate je proizašla, znači to je ono želja, kažem, imamo malo skučen prostor, želja nam je bila da to napravimo tu istu malvaziju sa malo kasnijom berbom da poslije nam odleži u drvo. U to ime, Damire, živjeli. Živjeli.
Ove godine je titula za najbolji mladi teran došla u Brkač u vinariju Fakin. Ono što je zanimljivo, ovo je njima već treća titula za najbolji mladi teran. Tako je, Emil, mi smo jako ponosni što smo već treći puta uspjeli osvojiti zlato i šampionsku titulu za naš mladi teran. Dakle, vinogradi o kojima pričamo su zasađeni od 1963. pa sve do 2009. godine. Imamo različita godišta, većina vinograda je jako starih i mislimo da je to ono što je presudno kod dobivanja tako visokih nagrada. Dakle, stari vinograd, korijen koji se razvio jako duboko u tlu, koji povlači neke drugčije minerale i hranjive tvari koje čine ovo vino tako posebnim i tako dobrim na kraju krajeva. Odlično, Marko. U to ime živjeli. Živjeli. Nagrada za najbolji zreli teran ove godine dolazi u vinariju Benvenuti iz Caldira. Grožđe za ovo vino dolazi sa dva najbolja svjetska položaja u Caldiru i u Motovunu. Točno tako, radi se o teranu iz berbe 2019. koji će od ove godine ponosno nositi naziv našeg prerano preminulog oca Livio Benvenuti. Tako da terani iz prošlih berbi zvali su se Anno Domini, ulazili su u liniju Anno Domini. Od berbe 2019. dakle od ovog šampionskog terana, teran će se zvati Livio Benvenuti. U Liviovo ime živjeli. Evo nas u pobegima kod Kopra. Ove godine je šampionsku titulu mladoga refoška osvojila vinarija Jogan. Evo nas kod gospodina Damjana. Dobrodošli k nam na kmetiji Jogan u Pobegi. Hvala. U čast nam je da imamo posle 5 godina opet šampiona. Ovaj put iz iste bačve kao pre 5 godina, ali ta bačva je ove godine stara već 100 godina. 100 godina bačva? Pa ona je vidjela mnogo dobroga refoška. Da, svakako. Inače imamo 5 hektara vinograda tu na području između Bertoka i Svetog Antona, koje mislim da je jedna od najboljih lega za refoške ovdje u tom primorju. Damjan, u to ime živjeli? Živjeli. Evo i ove godine vinistirano ocjenjivanje vina i jakih alkoholnih pića i svijet Malvazije ponovno su pokazali da Istra odlično radi na svojoj kvaliteti, odlično vinari prepoznaju svoj terovar, svoje mikrolokacije, a isto tako kako vidimo po šampionima tu su prisutna i velika imena već afirmirana, ali isto tako su uvijek svake godine nam se neka možda malo manje poznata vinarija ipak iznjedri i to je super prilika da možda neke vinarije koje nisu toliko razglasane da imaju priliku pokazati svoju kvalitetu, što im to sigurno znači u daljnjem razvoju. Isto tako to je odličan uvod za Vinistru, izložbu vina i vinarske opreme koja će se dešavati od 5. do 7. svibnja, a odmah zatim nakon Vinistre, već sljedeći tjedan, Vinistra ugošćuje Concours Mondial de Bruxelles, jedan od najvećih ocjenjivanja vina na svijetu.